Nemaš ti vremena, horde ljudi, ne? 60 ih je bilo u glavi. Samo dobro nam došli. Osobito s radošću pozdravljam Siščane, kojih imam tu najviše. Večeras imamo čast predstaviti vam dva umjetnika. Dakle, dva umjetnika fotografije suvremenog doba, večerašnjeg našeg izlagača Miroslava Arbutine Arbe i nama poznatog i priznatog Stanka Abadžića. Možda ističem to malo više zato što smo već u ovom prostoru imali izložbu našeg Stanka. Kako nas ribe vide? Riječ je o 24 fotografije koje su ovdje izložene. Snimljene u rijeci Kupi, u objektivu autora našega Arbe. Evo ovako, meni je posebna čast da imam priliku otvoriti, inače to ne radim, ja nisam povjesničar umjetnosti i ne otvaram izložbe, ali posebno mi je čast i nisam mogao odbiti Miroslava Arbutinu kad mi je zamolio da otvorim ovu izložbu iz nekoliko razloga. U njegovom i mom životu ima nekoliko dodirnih točaka. Arbe je morao raditi komercijalnu fotografiju i umjetničku fotografiju, iza njega stoji jedan poveći opus, ovo je samo dio koji vam je najnovijeg ciklusa njegovog, koji vam je ovdje prezentirao. Ali evo vidite, jedna neobična ideja, on dovodi ljude pod vodu, dakle u jedan novi ambijent riba i ti ljudi gledaju zapravo očima ribe. Kao što je Stanko rekao, ovo je trilogija. Znači tri teme će biti u cijeloj ovoj priči. Prvi su portreti koje ja još nisam dovršio i koje još dovršavam. Aktovi i područje rijeke, znači gdje će biti fotografirani ti rimski ostaci koji se još uvijek nalaze u tom i da se na kraju onda nakon svega toga napravi jedna knjiga, jedan video uradak gdje će biti pokazano na koji način se to radilo. I to bi otprilike bilo to što ja imam reći o ovoj. Ja bih sad još posebno pozdravio Kristijana i pozdravio bi Damira. Koji su dio
kvarteta. mog prijatelja Jer mi smo bijelog... napisali da će biti kvartet, ali evo. Mog prijatelja bijelog ciganina, koji će još malo nešto odsvirati. Da. Da mu sviramo malo. Normalno.